Glava 11. I ja prve godine Darija Medijanina stadoh da mu pomožem i da ga potkrijepim. A sada ću ti kazati istinu. Evo još će tri cara nastati u Persiji, i četvrti će biti bogatiji od svih, i kad se ukrijepi bogatstvom svojim, sve će podignuti na grčko carstvo. Potom će nastati silan car i vladat će velikom državom i radit će što hoće. A kako nastane, rasuće se carstvo njegovo i razdijelit će se u četiri vjetra nebeska, ne među natražje njegovo, niti s vlašću s kojom je on vladao, jer će se carstvo njegovo ukinuti i dopasti drugima, a ne njima. I car južni osilit će i jedan od knezova njegovih i bit će silniji od njega i vladat će i država će njegova biti velika. I poslije nekoliko godina oni će se oprijateljiti i kći južnoga cara doći će k caru sjevernom da učini pogodbu. Ali ona neće sačuvati sile mišici, niti će se on održati s mišicom svojom, nego će biti predana i ona i oni koji je dovedu i sin njezin i onaj koji joj bude pomagao u to vrijeme. Potom će od izdanka iz korijena njezina nastati jedan na mjesto njegovo, koji će doći s vojskom svojom i udariti na gradove sjevernoga i bit će ih i osvojit će ih. I bogove će njihove i knezove njihove sa zakladima njihovim dragocjenim zlatnim i srebrnim odnijeti u ropstvo u Egipat. I ostaće nekoliko godina jači od cara sjevernoga. I tako će car južni doći u svoje carstvo i vratit će se u svoju zemlju. Ali će sinovi njegovi zaratiti i skupit će veliku vojsku. I jedan će doći iznenada i poplaviti i proći, i vrativši se, ratovaće do grada njegova. Tada će se ražljutiti car južni i izaći će i ratovati s njim, s carem sjevernim, i podignuće veliku vojsku, te će mu biti data u ruke vojska. I kad razbije vojsku, ponijeće se srce njegovo i pobiće tisuće, ali se neće ukrijepiti. Jer će car sjeverni opet dignuti vojsku veću od prve i poslije nekoliko godina doći će s velikom vojskom i s velikim blagom. I u to će vrijeme mnogi ustati na cara južnoga. I zlikovci od tvojega naroda podignuće se da se potvrdi utvara i popadaće. I doći će car sjeverni i načinit će opkope i uzeće tvrde gradove i mišice južnoga cara neće odoljeti ni izabrani narod njegov. Niti će biti sile da se opre. I onaj, došav nanj, činit će što hoće i neće biti nikoga da mu se opre. I ustavit će se u krasnoj zemlji koju će potrti svojom rukom. Potom će se okrenuti da dođe sa silom svega carstva svojega, ali će se pogoditi s njim i daće mu kćer za ženu da bi ga upropastio, ali se ona neće držati niti će biti s njim. Potom će se okrenuti na ostrva i osvojit će mnoga, ali će jedan vojvoda prekinuti sramotu koju čini i oborit će nanj sramotu njegovu. Potom će se okrenuti ka gradovima svoje zemlje i spotaknut će se i pašće i neće se više naći. I na njegovo će mjesto nastati koji će poslati nastojnika u slavi carskoj, ali će za malo dana poginuti bez gnjeva i bez boja. A na njegovo će mjesto doći neznatan čovjek komu nije namijenjena čast carska, ali će doći mirno i osvojit će carstvo laskanjem. I mišice koje plave on će poplaviti i polomiti, pa i kneza s kojim je učinio vjeru. Jer udruživši se s njim, učinit će prijevaru i došavši nadvladaće s malo naroda. I doći će mirno u rodna mjesta u zemlji i učinit će što ni ocevi njegovi, ni ocevi otaca njegovih ne učiniše. Razdijelit će im plijen i grabež i blago i smišljat će misli na gradove za neko vrijeme. Potom će podignuti silu svoju i srce svoje na cara južnoga s velikom vojskom. I car će južni doći u boj s velikom i vrlo silnom vojskom, ali neće odoljeti jer će mu se činiti nevjera. I koji jedu hljeb njegov, satrče ga. Vojska će njegova poplaviti i mnogi će pasti pobijeni. I srce će obojice careva raditi o zlu. I za jednim će stolom lagati, ali se neće izvršiti, jer će kraj još biti u određeno vrijeme. I tako će se vratiti u svoju zemlju s velikim blagom. I srce će se njegovo obratiti na sveti zavjet i kad izvrši, vratit će se u svoju zemlju. U određeno će vrijeme opet doći na jug, ali drugi put neće biti kao prvi put,
jer će doći nanj lađe citejske i on će se ojaditi te će se vratiti. I ražljuti će se na sveti zavjet i izvršit će. I vrativši se, složit će se s onima koji ostavljaju sveti zavjet. I vojska će stajati uzanj i oskvrnit će svetinju u gradu i ukinuti žrtvu svagdašnju i postavit će gnusobu pustošnu. I koji su bezbožni prema zavjetu, on će ih laskanjem otpaditi, ali narod koji poznaje Boga svojega ohrabrit će se i izvršit će. I razumni u narodu naučit će mnoge i padat će od mača i ognja, ropstva i grabeža mnogo vremena, ali padajući dobit će malu pomoć i mnogi će pristati s njima dvoličeći. I od razumnih će pasti neki da bi se okušali i očistili i ubijelili do roka, jer će još biti rok. I taj će car činiti što hoće, i podignuće se i uzviziće se iznad svakoga Boga, i čudno će govoriti na Boga nad bogovima, i bit će srećan dokle se ne svrši gnjev, jer će se izvršiti što je određeno. Neće mariti ni za bogove svojih otaca, ni za ljubav žensku, niti će za koga Boga mariti, nego će se uzvišivati nada sve. I na mjesto Boga najsilnijega slavit će Boga kojega oci njegovi ne znaše, slavit će zlatom i srebrom i dragim kamenjem i zakladima. I učinit će da gradovi Boga najsilnijega budu Boga tuđega. Koje pozna, umnožit će im slavu i učinit će ih gospodarima nad mnogima i razdijelit će zemlju mjesto plate. A u posljednje vrijeme južni će se car pobiti s njim. I car će sjeverni udariti nanj kao vihor s kolima i konjicima i s mnogim lađama i ušavši u zemlje poplavit će i proći. I doći će u krasnu zemlju i mnoge će propasti, a ove će se izbaviti od njegovih ruku, Edomska, Moapska i glavni dio sinova Amonovih. I posegnuće rukom svojom na zemlje i zemlja Egipatska neće umaknuti. I osvojit će blago u zlatu i u srebru i sve zaklade Egipatske. I Libijani i Etiopljani ići će za njim. Ali će ga glasovi s istoka i sa sjevera smesti, te će izaći s velikim gnjevom da pogubi i zatre mnoge. I razapeće šatore dvora svojega među morima i na krasnoj svetoj gori, a kad dođe k svome kraju, nikomu neće pomoći.